Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije Hrvatske nogometne reprezentacije. Zadovoljstvo mi je što su danas s nama Josip Juranović i osvajač dvostruke krune Toni Fruk. Možemo krenuti odmah na vaša pitanja. Držimo se dalje televizija. Može, evo, dobrodanički poštovanje. To mi lijepo je osvojiti se Rijekom, naravno, naslov dvostruku krunu, no nastup na svjetskom prvenstvu s Hrvatskom sigurno nešto po čem si sanjamo. Pa zasigurno, reprezentacija je ipak nešto posebno, nešto drugačije. Sigurno da mi ove dvije titule jako puno znači za karijeru, ali evo, brzo smo to morali nekako zaboraviti i brzo je došlo okupljanje. Sada sam s reprezentacijom, najvažnije su ove dvije utakmice ispred nas, a naravno cilj se zna, to svjetsko prvenstvo. Jura, turbulentna sezona je za tebe. Na proljeće si uhvatio nekakav kontinuitet. Recimo, onako i u reprezentativnom izdanju te dugo nismo gledali, koliko je možda Gibraltar onako idealna stanica da se vratiš i u tu reprezentativnu priču. Pa bila je turbulentna sezona za mene. Na početku sezone sam se ozlijedio, bio sam na operaciji, sve je dobro prošlo, bilo je malo teže nego što smo očekivali, ali vratio sam se, nemam nikakvih poteškoća, to je najbitnije. Odigrao sam 13 ili 14 utakmica za redom, što mi je vratilo samopouzdanje. Malo na lijevom, malo na desnom beku, bilo je jako dobro. A što se tiče reprezentacije, uvijek igraju najspremniji i najbolji, tako da vidjet ćemo šta će biti za Gibraltar. Svi vjerujemo u izborniku, mi dajemo 100% na terenu i to je to. Vidjet ćemo ko će istrčati u prvih 11. Ti si dugo u reprezentaciji i često se nametnuo narativ koji se nažalost znao i potvrditi na terenu da je ovaj lipanjski termin dosta nezgodan za reprezentativce kada su kvalifikacije znale biti u pitanju. Koliko to negdje zna biti u podsvijesti, jer znali ste se često poskliznuti, ne možda je samo tvoja generacija nego. Pa je, ali mislim da smo malo naučili od prije, tako da nadam se da ćemo ući jako dobro u utakmicu. Već na treninzima idemo jako dobro, tako da jedva smo čekali da se okupimo i mislim da ćemo u utakmicu ući kako mi znamo od prve minute, jako borbeno i to je to. Pitanje za Josipa, kako uopće gledati ove kvalifikacije? Nekako se smatra da su Češka i Crna Gora najveći protivnici, ili da je Crna Gora mogu možda napraviti iznenađenje ili da ćemo ipak mi i Česi to rješavati u svjetsku? Pa ne znam, nije moje da komentiram tako. U budućnosti vidjet ćemo, sad nam je prva utakmica Gibraltar i onda ćemo igrati protiv Češke, ali mislim da se moramo usredotočiti na prvu utakmicu, to nam je najvažnije kako ćemo otvoriti ove kvalifikacije. Svi smo htjeli naravno proći u polufinale Lige nacija, ali nismo, tako da se moramo pripremiti za Gibraltar najbolje što možemo i to je to. Misliš da će Francuska osvojiti Ligu nacije kad si već spomenuo ili misliš da je neko drugi veći favorit? Kad si igra ovaj tjedan? Pa ne znam, evo, želim im svima sreću, ali mislim da ćemo se mi više fokusirati na naše utakmice. Što možeš reći o svojoj općoj poziciji u Uniju Berlinu? Si zadovoljan ili ostaješ ili razmišljaš o nekom drugom? Pa vidjet ćemo, nikad ne možemo reći da smo sigurni da ćemo ostati negdje, evo i Luka Modrić je otišao iz Reala, nažalost, ali kako da kažem, nama nogometašima je uvijek neki kovčeg onako spakiran i spreman da se negdje preselimo, ali meni je u Unionu jako dobro, igram što je najbitnije, kao što sam rekao prije, igram i lijevog beka i desnog beka, nije mi uopće problem, tako da ćemo sve vidjeti. Za Tonija pitanje, evo drugi put si s reprezentacijom, mislim prvi put s reprezentacijom, je li tako? Tako je. Pa evo, kako je sad u reprezentativnom ozračju, malo duže se sad s ekipom, pa evo, i dojmovi i očekivanja, ali očekuješ što minute u ovim utakmicama koje se slijedi. Ali mora biti iskren. Pa evo, atmosfera ozračja stvarno je vrhunski, na dolasku su mi stvarno dečki svi čestitali. Ipak oni znaju kako je to osvajati trofeje i puno veće od ovih što sam i ja osvojio.
normalno je razmišljati i kao nogometaš i kao pravi sportaš da očekuješ neke minute, da se ne zadovoljiš trenutnim i da si digneš letvicu malo višlje, da si postaviš ciljeve puno veće. Tako da normalno je kad sam već u kadru evo, da očekujem neke minute. Već sam trebao u Francuskoj pred kraj upisati, ali evo, igrom slučaja nisam. Tako da sigurno da se nadam prvim minutama, ali i ukoliko ne bude, čast mi je biti ovdje i trenirati s ovim momcima. Toni, možda nije ni mjesto ni vrijeme, ali gdje ćemo te gledati više sezona? Pa, ne opterećujem se još s time. Trenutno je reprezentacija sad na prvom mjestu, bit će i mjesto i vrijeme za to kad dođe. Ali sigurno da će sad biti dosta i interesa i svega, ali mislim da je to zadatak za predsjednika Miškovića. Tako da nek se drugi bave time. Toni, kakav je osjećaj kad dođeš na prvo okupljanje, ti kao HNL igrač, dođeš sad među tu frajeri koji igraju u top klubovima, sad si došao 2-3 mjeseca poslije. Što te prvo impresioniralo kad si došao? Što ti je bilo je li bilo nekih sumnji u sebe, ovo je neki veći nivo koji ja ne mogu pratiti? I što ti uopće prolazilo kroz glavu? I kako se sad nosiš? Je li si se napupao samopouzdanjem, je li ti se spustilo? Pa nije sigurno da ti nakon okupljanja kad se vratiš isto u klub da ti se napuni samopouzdanje. Teže mi je bilo prije dolaska na okupljanje nego kad sam se već upoznao stvarno sa dečkima. Sigurno da gledaš ih na TV-u, da su u veći nivo od tebe, da igraju u jačim ligama, osvajaju ligu prvaka. Tako da stvarno očekivanja su bila jako velika i to se na kraju tako i pokazalo. Drago mi je što mogu trenirati s takvim igračima, upijati, učiti od njih. I evo sad drugi put opet malo je lakše, nije više tolika neka pozitivna nervoza bila. Tako da stvarno dečki su me super primili i odlično se osjećam. Inicijacija pjevanja pjesme, to aktualno i dalje je odrađeno. Sad ste im dali ideju, nisam još pjevao. Nisam još zapjevao. Jura, evo prije nego što gospodin Janković dobati set kontroverznih pitanja. Je li istina to da Vinicius nije dobio zlatnu loptu jer je žiri najviše pregledao tvoje čuvanje? A dobro, ja mislim da je to više, kao što sam prije rekao, bilo ekipna pobjeda. Svi smo ginuli jedan za drugog. Mislim da kad se vratimo na tu utakmicu da je Mario Pašalić bio više na mojoj poziciji nego što sam ja bio, ali zatvorili smo ga jako dobro. Ako mu je to bila najgora utakmica, meni je drago zato što smo mi prošli dalje i osvojili 3. mjesto, ali ne znam šta reći. Ima pitanje za Tonija. Ja bih se referirao na pitanje kolege koji te pitao gdje ćeš nastaviti svoju karijeru, odnosno gdje ćemo te gledati. Ti si spomenuo Damira Miškovića koji je danas u intervju za Večernji list kazao da je tvoja cijena ide po 20 milijuna eura. Nisam ovo očekivao iskreno. Sigurno da je težak pregovarač i da ćemo trebati malo duže i ostalim klubovima da dođu po mene ukoliko žele, ali kažem, to je posao za njega. Vidjeli smo godinama već da vrhunski to radi, tako da ne bojim se za svoju budućnost. Apsolutno, smalio te, apsolutno. Prođite da bi vam sve ostala pitanja pokupio Antona.